Danas ćemo pričati o jednoj vrsti, o nečemu što smo nazvali egzistencijalnom perverzijom. Totalni sadomazo. Eto, došli smo do tu. I, znači, kad pričamo o toj kompletnoj inkarnaciji, o tome da smo mi se tu rodili, imamo svog lika kojeg vozimo kroz ovu igru itd. Mi zapravo kroz tog lika shvaćamo koliko je ta kreacija perverzna. Jer svatko od nas u sebi nosi sve, okay, i neke crne strane, svi imamo hrpetine nekih mračnih tajni, koje zguramo negdje duboko unutra i volimo da se te stvari ne vidi. Ali činjenica je da smo svi mi malo sadomazo i sadomazo i da imamo nesvjesne mračne želje koje naš ego, naš đuro, ne odobrava. Znači, naš đuro ne voli naše mračne želje. E sad, kakve su to želje? To su vam želje, spomenula sam bila jedan put, da mnogi od nas imaju želju za siromaštvom, da imaju želju za neuspjehom, za odbijanjem, za svim ovim ružnim stvarima koje ego zapravo svjesno ne želi. Mislim, niko od nas ne želi biti siromašan. Ne? Mislim, niko ne hoda okolo i kaže, kako ja sad želim biti ponižen, oj, kako bi ja sad. Evo, idem prema bankomatu i nadam se da nemam ništa. Mislim, znači, te naše nesvjesne želje zapravo jako često upravljaju našim životima. Ne? I ono što prvo rade naše nesvjesne želje je rade obrasce u našim životima. I vi kad slušate Inesine i moje predavanje, jako često ćete čuti priču o vasanama i kolačiću, tako da neće se ponavljati. Ali sve naši obrasce, sve naše navike, svi naši odnosi, situacije koje nam se ponavljaju, situacije kojima smo privučeni na neki način, na primjer, ne znam, uvijek imate loš odnos sa svojim partnerom, svakim partnerom, i gle čuda, taj partner jako sliči na nekog od vaših roditelja. Ne. Ili je, ne znam, nasilan, ili je pasivno agresivan, ili je nezainteresiran, ili kakav je, takav je. Ili, na primjer, ne možemo zaraditi dovoljno novaca, odnosno više od x novaca, ili previše trošimo i tako dalje, znači da imamo jednu nesvjesnu želju koju zadovoljavamo kroz ispoljavanje razno raznih situacija, jer mi ih sami radimo realno. Ne? Znači, naše nesvjesne želje koje su skrivene od našeg svjesnog ega zapravo upravljaju našim životima. I zašto nesvjesna želja ima veliku moć kreiranja? Zato što općenito podsvijest, to ste primijetili već do ovog trenutka u svom životu, podsvijest naša ima jako, jako puno veću snagu nego naše svjesne želje. E sad, zašto je to? Zato što zapravo mi te naše mračne želje, na primjer, zamisliš da si, ne znam, stvarno mazohist i ono, voliš da te tupi. I voliš da te tuku i tebe je sram te želje, jer to nije normalno. Jer mi imamo svi neku definiciju normalnog, što je potpuno suludo, jer normalno ne znači ništa. Ne, to samo znači nešto srednje. E. I mi zapravo te naše želje koje su, koje nam se ne sviđaju, guramo u nesvjesno i mislimo da smo to riješili tako što smo to izignorirali. Nisam dugo otišao na sadomazo session gdje su me tukli. Ono, bravo ja. I zapravo na taj način se mi sramimo sami sebe. Mi krivimo sami sebe. I čini nam se da tih želja više nema, međutim one su uvijek tu. Jer ti si došao tu, kao što sam prije pričala, sa željom da iskusiš neke stvari. Gle, neki ljudi su serijski ubojice i nama je to nevjerojatno, ili ne znam, silovatelji djece. Nama je to potpuno apsurdno, kako možeš postojati, čovječe?
I jel zamisli, i on isto postoji. Ta duša je odlučila ući u jako mračnu inkarnaciju i kompletno se inkarnirati, znači ispoštivati tu svoju želju. Ne zgurati u podsvijest. I nekih od tih želja nismo zapravo nikad ni bili svjesni. Naprimjer, nemam pojma, ne možeš biti svjestan kad se dogodilo da si ti poželio biti siromašan. Vjerojatno u vrlo, vrlo ranim počecima tvog života si zaključio u nekom sudom scenariju, naprimjer, nemam pojma, išao si sa roditeljima svoje prijateljice na sladoled i ti nisi imala para, a oni jesu, i onda su oni tebi poklonili sladoled. I ti si zaključio, a pa vidiš, možda nije loše, nema. I onda ti ljudi drugi daju, na primjer. Znači, mi imamo jako puno nekih tih mračnih stvari, koje mi zovemo mračnima, one su samo takve kakve jesu, koje smo dosta potisnuli i mislim da je vrijeme da krenemo se baviti s njima. Ne. Jer naime šta? Te naše nesvjesne želje nam jako remete našu manifestaciju. Dakle, većini vas je već jasno da stvarno manifestiramo sve ovo što se događa nama u životu. Ali neću sad se baviti time, nego reći ću vam na primjer. Klasična odluka, novogodišnja, na primjer. Šta se s njom dogodi? Koliko puta inicija čujemo? Ja sam se dogovorila sama sa sobom da od prvog prvog idem na jogu i dižem se u 5 ujutro i jedem zdravo. I onda 3 tjedna kasnije ta ista osoba leži na kauču, jede čokoladu i drka po mobitelu. Jer šta? Jer je njezina podsvjesna želja, ne znam, za nekim komfortom, za nekom ugodom, ona si je ispunila tako što leži na kauču i žderi čokoladu i neće si priznat da ima tu želju, da leži na kauču i jede čokoladu, što je skroz normalna želja, svi ih imamo. Normalna je želja da li gledaš film, jedeš čokoladu i da te baš briga za sve. E, znači, ne želiš si priznat da si zapravo želiš da ti život bude udoban i da želiš da ti život bude ugodan i da baš te briga šta jedeš, e, to se nećeš priznat, nego ćeš ti to zgurat u podsvijest i reći, joj, ja nikad ne uspijem otići na dijetu. Nikako da dođem na tu jogu. Tako. E, a zapravo unutra čuči jedan crv koji si ti sam odlučio zgurat negdje unutra. E sad, njih nije jako lako naći kad su oni tebi jako nepoznati, ali imat ćemo mi sad par praksica oko toga pa ćete se snalaziti. I znači, to je kod svih tako. To ništa nije iznimka, niko ne postoji ko to nema. I ono što je zapravo problem je zašto te nesvjesne želje imaju veliku moć kreiranja, zato što mi kad ne priznamo sami sebi da smo to što jesmo, da se volimo kompletno i da nema veze što imaš nasilje u svojoj vlastitoj energiji, mi imamo podijeljenu volju. I opet čut ćete puno puta da nas dvije pričamo o nečem što se zove ekagra, odnosno fokusirani um. One-pointed mind, fokusiran u jednu točku. Ne. To je zapravo kad imaš ujedinjenu volju, onda imaš taj ekagraf. A kad imaš podijeljenu volju, to je znači kad tvoj svjesno želi jednu stvar, a tvoje nesvjesno želi nešto skroz drugo, što ti uopće si zaboravio da želiš i nemaš pojma da je to zapravo tvoje. Mi imamo tu podijeljenu volju koja onda rezultira nasumičnim manifestacijama u životu. Znači, dobijemo stvari koje ne želimo na izgled. To, nemamo para. Nemamo para jer to kao je normalno za nas da nemamo para. Tako. Nemamo para jer niko nema para. Imaš 1000 izgovora zašto nemaš para, a zapravo negdje duboko unutra ne želiš imati para. Ima 1000 razloga zašto netko ne bi htio imati para. A stvarno 1000. Znači, ja prvi put kad sam to čula, ja sjećam se, ma dama, kaj ne, nije točno. Svi žele imati para. Međutim, ne, većina ljudi actually ne želi imati para. Jer ti sa tim parama dobivaš razno razne čudnovate odnose, odgovornosti, nemam pojma nešto. To si ti sve izracionaliziraš, ali zapravo nekad se dogodila nekakva situacija gdje si ti kao mali zaključio, aha, dobro je, nemat para, ili normalno je nemat para, to je ista stvar, ono,
I sad ću ja biti normalan, isti kao i svi drugi, i neću imati para, niko drugi nema para. Znači, te naše podsvjesne želje zapravo čuče svugdje. Znači, mi smo to vukli uglavnom iz djetinjstva i Freud vam se dosta bavio time. Ne? Imate cijelu jednu granu psihologije koja se bavi s time. Freud je pričao, ako se dobro sjećam, o erotskoj privlačnosti prema frustrirajućim iskustvima. I da, ne znam uopće gdje bi krenula s njim. Ne. Ali u principu ono što je, stvari koje nas frustriraju, nas na neki način uzbuđuju. I svi mi imamo taj sadomazu, tu sadomazu igru. E sad, svako ima svoju temu, odnosno svako ima neke male malkice drugačije to posloženo, svoju mandalu. Tako da zapravo ta egzistencijalna perverzija, kako smo je nazvali, zapravo je ideja da shvatiš da imaš te mračne želje, odnosno potisnute želje koje si gurnu u podsvijest, i da u trenutku kad ti njih učiniš svjesnima, one više neće imati moć nad tobom, zato što ćeš ti to znati. I tu zapravo dolazimo do onog što je Franjo malo prije spomenula, to je sudbina. Znači, dok god tvoje podsvjesno ne postane svjesno, upravljat će tvojim životom i ti ćeš ga zvati sudbinom. To kaže Jung. Znači, sve što mi sebi nećemo priznat, sve što mi sramimo priznat, sve di sami sebe okrivljavamo, to je ono što radi našu sudbinu. Aha, pa sad ti meni reci. I zapravo cijela ideja je da mi učinimo svjesnim sav naš podsvjesni, odnosno nesvjesni dio. I to znači kompletna inkarnacija. To znači da ja volim ovog lika. Ovaj lik u kojem sam sada mi je odličan. I da, volim mrcvariti male životinje. Ok, voli, šta da radim sad? I, međutim, neće biti dovoljno reći ok, ja volim mrcvariti male životinje. Ili ok mi je, ja znam da imam podsvjesnu želju, da sam siromašan i da sam uvijek bez para. Zašto? Jer kad mi samo to kažemo sami sebi, što ćete probat, naš ego kaže ok, toga ćemo se sad riješiti. I ego zapravo krene u odbijanje. Desi vam se kontra udarac. Ne? I ti zapravo radiš opet kontra stvar. Opet ćeš sa tim udarcem, aha, ja želim biti siromašan, to ćemo sad promijeniti, gurnuti to u podsvijest. Znači, to nije put. Put kako to stvarno osvijestiti i otpustiti je to slavit, to prigrlit, dat egu da uživa u tome i reći yes, e kako sam super siromašan, e kako mi je dobro. I osjetit tu vibraciju uzbuđenja, jer gle, tako je romantično, tako je uzbudljivo biti siromašan. E, ono, tako sam dobra iskustva dobila jer sam bila siromašna. Ono, hvala ti, hvala ti, hvala ti. I treba to zapravo utjeloviti. E, treba stvarno vibrirati s tim slavljem. Ono, jes, kako sam siromašna, juhu! Oh, ono, Ines, nahrani me, please! Ono, jer ja nemam, juhu! Tako da, mi kad kažemo, samog sebi kažemo, ok, ja shvaćam, priznajem da postoji u meni jedan dio koji želi biti romašan, mi zapravo krenemo u borbu. Znači, naš Đuro krene se boriti s tim. I kaže, ok, mi ćemo to sad popraviti, sad ćemo mi njemu ociš glavu. Međutim, ono što zapravo moramo htjeti napraviti je, zamislite, evo, srednji vijek, imate viteza. Vitez jaše na svom konju i on ima misiju, on ima velike ideale, on ima sve te zavjete, on treba odraditi velika junačka djela. To je naš svjesni um. Naš svjesni um je pun ideala kako biti legendaran.
zavjete, imamo visoke kriterije, imamo misije, imamo zadatke, sve te zavjete. E. A podsvjesni um bi vam bio ko dama, srednjovjekovna dama. Ona sjedi sa lepezom u cvijeću i čeka. I ona je najgled pasivna, međutim, iako ona na izgled ne radi akciju, taj vitez, kad je vidi i kad je bude svjestan, odnosno kad se u nju zaljubi, uglavnom u tim pričama, upravo njegove akcije jako ovise o njezinom bivanju. On će se htjeti ispred nje pokazati. Ne. I znači, zamislite svjesni um kao viteza i nešišnji um kao jednu davu u lijepoj haljini na livadi među cvijećem. Dakle, šta vitez ima? Začinit. Vitez treba tu damu osvojiti. On joj mora podilaziti. On joj mora donijeti buketić. On mora kleknuti ispred nje i reći: ti imaš svu moć. Ti si boginja ovdje, ja ću raditi sve što ti kažeš. E. I ne može on s njom uletiti u ring, jel tako? Ne može se on s njom namlatiti i reći: sad ću ja te promijeniti. Mi zapravo na našom podsvijesti, naš svjesni um, naš đuro, sa našom podsvijesti mora igrati tu igru udvaranja i privlačenja. I to vam obično rade ovi love and light, znači zakoni privlačenosti, vam vrlo često imaju tu jednu ideju: samo ti afirmiraj, samo ti vizualiziraj, sve će biti okej. Ako ti se nešto ne sviđa u tvom životu, ti to samo izignoriraj. Lijepo reci, ono, ja to nemam. I međutim, to je zapravo način na koji đuro vrši nasilje nad našom podsvješću. Jer sve što mi jesmo, želimo prigrliti. E, i mi kad kažemo: ja ću ignorirati svoju želju da budem pretučan ili siromašan, to zapravo nije suosjećajno prema našoj podsvješću, prema našoj punoj inkarnaciji. E, i mislim, svi ti zakoni privlačnosti i tako dalje, to može raditi uvijek do jedne mjere. Do jedne mjere to se dogodi. Okay, nešto se tu da napraviti. Međutim, u jednom trenutku sve to padne u vodu, jer mislim, to mi je, znači, taj napad koji naš đuro vrši nad našim podsvjesnim, to vam je kao da taj vitez o kojem smo pričali pokrije tu damu sa plaštem, a ona ispod tog plašta urliče, ona vrišti. Znači, mi ne možemo pokriti našu podsvijest. Jedino što možemo je ne čuti to njeno vrištanje i tako većina nas proživi svoj život. Međutim, onda naša podsvijest zapravo to upravlja našim radnjama, a mi toga nismo svjesni. Mi smo svi tu došli da se to ne bi dogodilo. Ne? I u principu, ako ne slušamo svoju podsvijest, mi ćemo se stalno pitati: evo, učit ćemo ove neke stvari, ja sam kreator, moja volja je ono što je, amen, tako dalje. I mi smo moćni, mi to sad već lagano naziremo da smo, mi kreiramo sve te okolnosti u svom životu. Međutim, u jednom trenutku dođeš do nekog ruba, kad jednostavno ne možeš, odnosno ne želiš, ne želiš manifestirati to nešto što jako hoćeš, svjesno. Zato što nesvjesno ne želiš to iz nekog razloga. Imaš blokade koje te u tome sprečavaju. Ne? I činjenica je da ta naša podsvijest, znači vitez, ne može natjerati damu da se nasilno zaljubi u njega i da ode s njim. Tako. Može otet. Nije neka igra. Ne? Ono što je bitno je, znači, poljubiti svoju podsvijest. Znači, poljubiti svoju podsvijest, zahvaliti joj, vidjeti što ima unutra i onda ujediniti naš svjesni i nesvjesni um. I onda imati tu ujedinjenu volju. Znači, ujedinjena volja je to kad mi možemo manifestirati točno ono što hoćemo. E. I ono što želimo je zapravo unija svjesnog i nesvjesnog sa nekom idejom da taj svjesni dio nas sa puno ljubavi, sa puno poštovanja, sa puno nježnosti pristupi našoj podsvijesti s našom nesvjesnom i kažeš mu: wow, pa ja kreiram ovo senzacionalno,
siromaštvo. Pa to je fantastično, to je tako seksi. E, ja osjećam kako moje srce brzo lupa, ja osjećam kako moje tijelo dobiva novu energiju. Ono, wow, dok se pitam kako da platim sve te račune, ja crvene mi se obrazi, ja sam uzbuđen od toga što nemam za platiti te račune, ovo je čisti orgazam. Tako da, mi kad pričamo o toj našoj mračnoj strani, imate hrpetine psihologa koji su bavili time. Imate, ne mogu se sjetiti kako se zvao jedan lik koji je rekao, tjeskoba je samo uzbuđenje bez daha. I zapravo jako puno senzacija koje mi imamo u svom životu, mi tumačimo kroz prizmu boli ili užitka. I ako im damo odobravanje, onda su one užitak. A ako ih sklanjamo s puta, sramimo ih se, onda su one patnja. I imate, to mene šokiralo, to sam saznala u jednom trenutku, postoji orgazmički, orgasmic birth movement se zove. Znači, to je jedan pokret koji uči žene kako da rađaju djecu sa najluđim orgazmom kojeg su ikad imale. I nisam to probala, pa ne znam nikoga ko je to probao, ali priča se o tome sve više u zadnje vrijeme, zato što ništa na ovom svijetu ne mora biti bolno. Pa čak ni to što svi znamo da je broj jedan po svim pitanjima boli. I to je sve naša perspektiva stvarnosti. I mislim, mi uvijek pričamo o našoj perspektivi stvarnosti i kako promijeni zapravo svoj pogled na život. Ne? I ono što je ključno kod naših učenja svih je da sve situacije koje se nama dogode u životu su senzacije. I mi imamo izbor kako ćemo mi njih doživjeti i sagledati. I kad Ines ja pričamo o izboru, mi ćemo vam reći morate meditirati. Morate ozbiljno meditirati kako biste imali izbor, kako biste mogli napraviti akciju umjesto reakcije. Znate cijelu tu našu poantu. Ne? Znači, mi imamo izbor kako ćemo gledati senzacije u našem životu. Ne? I kad počnemo vježbati da počnemo interpretirati sve senzacije koje dobivamo u svoj život sa željom da to primimo, mi zapravo damo toj senzaciji predznak da je ona ugodna. Znači, ja želim primiti šta god, sve. Ja osobno želim primiti sve, želim iskusiti sve. I naprimjer, mislim, to vam je klasična priča sad o mazo, gdje vi dođete negdje i tamo vas poljevaju vrućim voskom ili nešto. I tebi je to super ugodno i zabavno, dokle god si ti u toj sobi gdje se to radi, sa osobom koja to zna raditi i ti si se dogovorio da će to platiti ili šta god, i onda si ti s tim, juhu, super mi je to. Međutim, ako ti se to isto dogodi dok čekaš u pošti u redu, neko te počne proljevati sa vrućim voskom, gledaj, ti ćeš mu reći, wow, ono je ti normalno. Znači, sve ovisi o kontekstu. Apsolutno sve ovisi o tome kako ti tumačiš senzacije koje se tebi događaju. Zato je užasno važno da meditirate svakodnevno puno. Zato što jednostavno bez toga da ti prepoznaš senzacije i da prepoznaš emocije koje se u tebi događaju i da ih protumačiš na pravi način, ne možeš igrati ovu igru egzistencijalne perverzije. Jer dakle, sve ove prakse koje smo vam dali do sad, sve ove prakse koje vi trebali raditi svaki dan, nisu tu bez veze. Ne? Nego su tu da vas upoznaju sa samima sobom. I mislim, već ste vidjeli neke od rezultata, ali šta idete dalje, rezultati su sve spektakularniji. Ali ono, iz dana u dan je sve luđe i luđe i sve bolje i bolje. I za neke stvari prođu godine, a za neke stvari vam trebaju dani, ali ono što je činjenica je da moraš postati svjestan sebe stalno. I svih tih senzacija koje se tebi događaju, odnosno koje ti sam sebi dozivaš i stvaraš.
moraš. E. I da moraš postati svjestan svog tumačenja stvari. Zato smo vas učile kako ćete prepoznavati emocije, gasiti emocije, paliti emocije. Znači, ta praksa je apsolutno genijalna, jer ne biste vjerovali, ali ljudi ne znaju prepoznati da li su ljuti ili frustrirani. Ali mislim, ta vibracija potpuno drugačija, nije isto šta je. I nije isto gdje je uzrok tome. Ne? Tako da, monitorirati svoje stanje, radit ćemo baš meditaciju za ovu egzistencijalnu perverziju, ali ovo je zapravo danas više onako neki mali uvod da vas upoznamo sa ovom temom. I da zapravo vam objasnimo da, mislim, nekako, mislim da vam je jasno da ovo sve o čemu pričamo ima nekog smisla, da mi smo se zapravo dogovorili sami sa sobom da je okej da smo nesretni, siromašni, da smo žrtve, da smo u lošoj vezi, da imamo loš posao, da nemamo šta god već da nemamo. I zapravo sve kakice koje smo se pozvali u život imaju našu dozvolu da dođu u naš život. Mi smo ih doslovno htjeli. E. I onda u trenutku kad se tebi dogodi da, nemam pojma, opet imaš lošu situaciju na poslu, kažeš, aha, a vidi kako je ovo uzbudljivo. O, kako je ovo zabavno. Vidi ovog tu, opet je napravio ono isto, i šta ja ovdje radim? Zašto sam ja sebi to napravio? Da. Ili, ne znam, ovo što se nama svima dogodilo zadnjih mjesec dana. Gle kako uzbudljivo, gle kako je ovo zabavno, mi smo sad svi odjednom doma. Ne smijemo izaći iz kuće, a ima neka bolest, ali mislimo da je nema. A smijem izaći iz kuće, a ne smijem izaći iz kuće. Imamo policijsku državu, ljudi, juhu, jesmo mislili da ćemo uspjeti to izmanifestirati. Znači, slavit to što si uspio izmanifestirati najgnusniju moguću stvar koju si mogu zamisliti, ono, to je zato jer si se ti sam sa sobom dogovorio da ti to jako hoćeš. Međutim, onda se to zgura u podsvijest i onda je to počelo raditi svakakve ludorije. Ne? I ono što zapravo treba shvatiti je da, gle, kreacija je, onda nema dobro i loše, kreacija je sve što jest. I mi smo se dogovorili igrati ovu igru i hvala ti kreacija što si mi ovo omogućila. Ono, hvala ti na tisuću načina. Jer zamislite da imate život u kojem stiže sve samo dobro. Jel bi to bila kompletna inkarnacija? Bilo bi dosadno. Ne bi imao nikakav rizik. Ne bi ti trebala ni hrabrost, ne bi ti trebala ni izdržljivost, ne bi ti trebala ni sposobnost da, nemam pojma šta smisliš. Ne? Gdje je tu igra, gdje je tu drama, gdje je ta lila tu? Tu nema lile, nema kazališta, nema predstave ako je sve dobro. Ne? I zapravo susrećete se i možda ste čuli već od nas priču o vrhovnom bogu Brahma koji spava i sanja sve ovo. I svako od nas je taj Brahma. On je u svima nama i mi smo to. Mi smo zapravo božanstvo koje spava, koje pajki i sanja san. E sad, šta mi postajemo svjesni svega toga što se događa oko nas, tako postajemo svjesni da smo mi zapravo to svjetlosno biće, da smo mi taj Brahma i počinjemo zapravo sanjati lucidan san. Sanjati lucidan san u kojem mi postajemo svjesni svih ovih obrazaca, u kojem postajemo svjesni kako ta naša mandala, kako ti naši fraktali oko nas funkcioniraju i onda to iskoristimo da bolje sebe razumijemo i zapravo skrenemo sa nekih putova koje smo se utabali do sada. Ne? I mi zapravo tek kad počnemo ozbiljno raditi na tome da je ovo igra, kad počnemo ozbiljno shvaćati da je ovo sve igra, mi tek tada možemo manifestirati nevjerojatne stvari. To morate sami za sebe, to morate si sami dokazati, tu nema da ti neko tuđe iskustvo može pomoći. Ne? Ali ono što je činjenica je da ako ti cijeli, znači ako svi dijelovi tebe žele istu stvar, ta stvar će se dogoditi. Međutim, ako neki dijelovi tebe žele jednu stvar, a ti ni ne znaš da oni žele, i to će se isto izmanifestirati,
i ti ćeš dobiti ono što tvoj podsvjesni dio želi, a tvoj svjesni dio ne, zato što nemaš ujedinjenu volju. Ne. I, znači, mi kad zapravo prigrlimo tu, to naše svjesno i nesvjesno, u tu ujedinjenu volju, mi se onda počinjemo baviti praktično magijom. Ono što u narodu zovu magija, vam je manifestiranje. Znači, manifestiranje života, čudnovatih sinkroniciteta, te spiritualne moći, nazovimo ih, ti uvidi, ta komunikacija sa kreacijom. Sve to je zapravo magija. Ne? I bavimo se zapravo magijom u trenutku kad prigrlimo sami sebe. I tu vam je tantra. Tantra, nažalost, gleda ljudima jako kompleksna, ali zapravo uopće nije. Ima mnoge od ovih stvari koje ste dobili su tantričkog podrijetla, ne? Ali zapravo ono što tantra želi je reći ti, gle, sve je okej, okay, idi se igraj, ali uzmi cijelog sebe, daj vidi šta ima unutra, ajmo se kompletno inkarnirati, ajmo naći gdje je ta tvoja ujedinjena volja i onda ćeš imati potpunu moć. I potpuna moć je ono što nam zapravo zanima. Kad imamo ujedinjenu volju, onda više nema konflikta unutar nas. A znate i sami koliko konflikti vam uzimaju jako puno energije. I mi kad smo krenuli sa ovom našom strasti, mi smo vam rekli, ok, prvo ćemo ići osloboditi energiju. Tako. Jer treba vam puno energije da bi se bavili sami sa sobom. Međutim, ako imate konflikte između svog nesvjesnog i svjesnog, uzimaju vam to jako puno energije koje niste ni znali da vam uzima. Kao što kad ste počeli raditi sve ove neke prakse, ste skužili, aha, pa čekaj, ja sad odjednom imam puno više energije zato što nemam pojma, sam upustio neke ljude ili sam nemam pojma šta, upalio neke točke i tako to sve. Ne? Zapravo je ključno da ujedinimo naše svjesne želje sa našim nesvjesnima. Znači, ajmo si priznat da imam želju za nedostatkom, imam želju da me se ponizi, imam želju da se sa mnom upravlja, imam želju da me se kontrolira, jer inače imam odgovornost za svoju slobodu. Tako, Međutim, imamo i želje koje su agresivne, pa onda sami sebi nećemo reći no. Gle, nasilje je dio našeg svega, dio našeg svijeta je nasilan, to je točno, ne? Iako potiskujemo sve te stvari, to nas odvede u jako loše stanje. Mislim, znači ljude koji su toliko otišli u crnjak da ih se ne da više vratiti. Ne? Jer u principu, ne znam, neko ko je pao u depresiju, on je u svoju nesvjesnost gurao nešto čega se toliko srami ili boji ili šta god, da su tu energiju ulaže u to da ubije samog sebe zapravo, da ne iskoristi tu svoju, da ne ostvari tu svoju želju, da ne napravi to što mu je toliko odvratno, da jednostavno se to ne može priznati. Ne? S druge strane, znači ta naša agresivna priroda, mislim, mi svaki dan u svakom pogledu odobravamo nasilje, mislim, pogledajte šta smo si napravili. Mi smo odobrili da imamo policijsku državu, mi smo odobrili nasilje nad svima nama. Ne? I mi mislimo da smo jako spiritualni, ali mi plaćamo porez ovoj državi tako, koja je brutalno agresivna, realno. Znači, gdje smo mi tu nevini? Nigdje. Mi podržavamo sustav koji radi grozne stvari. Ne? I mnogi spiritualni radnici imaju sad ozbiljni problema, recimo u Americi je ludnica sad, njih je ova korona dobro išibala, ne? A ja imam tamo nekakve svoje kontakte, onda jako puno toga čujem. Ne? Tako da oni su sad shvatili da hej, ono, mislim, mi hranimo vojsku, mi hranimo ove užase, ono mega kompanije, naftu i to sve skupa svojim vlastitim radom, trudom i svojim vlastitim novcima. Znači, ja sam odgovorna za to. Točka. Ono, ajmo si to priznat i reći, juhu, vidi, imamo Milanovića za predsjednika ili šta ja znam, šta već to znam da imamo. Anyway, znači ima jako puno toga što mi o sebi moramo prihvatiti. I sve svoje animalne instinkte i sve svoje životinske strane,
Ali također svu inteligenciju koja se skriva u našoj podsvijesti. Jer mi jako često sebe volimo gledat kao ja sam dobra osoba. Međutim, Carl Jung je rekao, ja bih puno, puno radije bio cjelovita osoba nego dobra osoba. Zato što znači biti dobra osoba? To znači da jedan dio tebe je negdje skriven. Niko od nas nije 100% dobar, ni 100% loš, nego smo mi svi sve. I osim toga, znate onu legendarnu put u pakao je popločen dobrim namjerama. Koliko puta ti se dogodilo da si išao napraviti nešto što je onako tebi izgledalo kao to mora biti dobro, kužiš, to apsolutno mora rezultirati nekim dobrim stvarima i na kraju je ispalo da ono Isusa nije moglo biti gore. Ne. Tako da, jako često znamo povrijediti ljude, a mi mislimo da smo dobri. I sve te stvari jednostavno zapravo nisu točne. Nemaš ti šta biti dobar. Ne. Nemaš ti šta biti ništa određeno. Ti si sve šta jesi. Mislim, imam posebnu alergiju malo na ljude koji se prave žrtvama. Uloga žrtve, to je onaj trenutak kad se ti osjećaš da si progonjen i da si proglašen krivim. Ne? Zapravo uloga žrtve tebi daje pravo, daje ti moć da okriviš drugoga za šta god. Aj nek vam ovo malo sjedne. Znači, u trenutku kad ti se učini da si ti nečija žrtva, osjeti kako se u tebi diže program, ja ću sad okriviti nekog za ovo sranje koje mi se dogodilo. Nisam ja kriv, kriv je netko drugi, tako, i taj ima da plati. Ti zapravo ideš sa jednim vrlo negativnim stavom u cijelu tu priču. I ako možeš okriviti nekog drugog, ti zapravo možeš manipulirati s tim nekim drugim da napravi ono što ti hoćeš. Tako? I da se taj netko drugi osjeća užasan i grozan, a ti koji si žrtva, ti si nevina žrtva. Nema nevine žrtve. Mi smo sve što jesmo. I ja sam se nagledala nekako čudno u... Mislim, kako naravno, dozoveš obrazac onaj koji ti smeta u svoj život, jel te? Pa tako si ja dozovem tu i tamo neke moje prijatelje koji su, na primjer, u odnosima, u vezama, u ljubavnoj vezi u kojoj je jedna osoba uvijek žrtva. I ta jaše, brate, po ovoj drugoj, ali ono po svim stavkama. Ne? I valjda kako ja moram naučiti tu lekciju, ne? Očito... vidim tu igru i vidim tu manipulaciju i vidim taj opći jad, ne? I vidim kako ti ljudi koji sebe proglašavaju nevinim žrtvama zapravo imaju dozvolu da rade šta god hoće, jer oni su nevine žrtve i oni se moraju osjećati bolje. Tako da to je samo jedan krug, jedan ciklus izgovora da bi ti manipulirao nekim drugim. I kad kažemo da smo mi cjelovita osoba, mi imamo sve to u sebi. I žrtvu, i prostitutku, i malo dijete, i prevaranta, i sabotera, i kradljivca, i cara, i kraljicu. Znači sve to mi imamo unutar sebe. Ne? I kad to jedanput prihvatimo i postanemo cjeloviti, mi zapravo puno, puno lakše možemo dobiti u životu i imati neke super, super stvari. Jer kad ona dama iz naše priče padne na viteza, onda vitez dobije sve. Šta god hoće. Znači, ja bih da nastavimo sa ovim sljedeći put, da vam ne bude malo tumač ovih svih stvari. I htjela bih da malo obratite pažnju kad budete pisali svoje dnevnike, ja nadam se da ih još uvijek pišete. I nađite u svom životu obrasce, ponašanja, situacije, odnose, sve to što je, razmišljanja, tumačenja tuđih rečenica, emocije, znači sve što promatraš kroz dana, nadam se da promatrate već sve te stvari. Nađi obrasce koji ti se ponavljaju i to su tvoje nesvjesne želje. Znači, uvijek se sjeti da je podsvijest ili nesvjesno je kao maternica. Ne? I tamo posiješ sjeme
bilo kojeg razloga je to sjeme fino klija i rađa se u svakakvim oblicima u tom životu. Ne? Znači, promotri sve odnose, sve svoje prijatelje, promotri svoje tijelo, vidi kako reagira na stvari. Da li ti možda voliš bol? Da li ti možda voliš ozljede? Da li ti možda voliš bolest? Možda želiš biti bolestan? Zanimljivo. Kako uzbudljivo. Ja vidim, meni boli me desno rame. Juhu! Kreacijo, hvala ti. Kako mi je dobro. Tako da, evo, promotrite malo šta vam se ponavlja. Za to će vam trebati više od ove lekcije. Ne? U principu, da bi ti ujedinio tu svoju volju, treba vremena. Treba vremena da ti uperiš svoju pažnju tamo gdje treba u ovom trenutku, u tom smislu. Znači, to, promotriš kakvi su ti odnosi s ljudima, šta ti uvijek smeta. Imali smo ono na početku, ne? Kod nekih ljudi mi uvijek smeta nešto, šta je to i šta ti zapravo od toga dobivaš. Jer uvijek je pitanje šta ja dobijem iz ove situacije. Znači, ja se osjećam kao žrtva, šta ja dobivam iz ove situacije. Meni se u životu događa drama, šta ja dobivam iz te situacije. I da se razumijem, ta pitanja nisu jednostavna za odgovoriti. To je bolno područje naše. Znači, ego će vrištati, on će urlati, đuro će vam biti na plafonu ono zlijepljen sa svim kanđama, zato što ti ne želiš sebi priznati da ti zoveš dramu u svoj život da bi tvoj život bio uzbudljiviji. A to je redovito tako. E. I kad god imate ove drama ljude u svom životu, njima zapravo dosadno. Oni bi htjeli da njihov život bude uzbudljiviji, da bude više seksi. E, to što je. I eto, znači imanje je dokaz želje. To si možete zapisati, staviti frižder. Imanje je dokaz želje. Znači, sve u tvom životu što imaš, si ti sam sebi prizvao. E. Eto, istražite malo što se tu događa, pa ćemo onda sljedeći tjedan se pozabaviti još malo s ovim, malo razjasniti neke stvari, malo dat ćemo vjerojatno meditaciju koja se radi na to i pustite da vam malo ovo sjedne. Jer prvi put kad ovo ljudi čuju, dosta znaju burno odreagirati. Da? Jer kako to, nisam ja htio da ovaj svijet je tako ružan i loš. E, ali nije, nego je u balansu. E. Ali o tome ćemo sljedeći.